savladati da bismo protivnika onda kasnije potpuno dotukli, prisilili na kapitulaciju. S tim da što sam rekao i ovo što nagazio da im ovdje treba dati izraz ako da mogu. Jer to je važno, slušajte, da i ti civili, znate, da pođu pa će onda i vojske, tako da kad pođu kolone to djeluje psihološki jedni na druge. Već sada je jedno veliko iseljavanje civila iz Knina koji odlaze za Banja Luku i Beograd. Znači da mi, ako nastavimo ovaj pritisak, vjerovatno za neko vrijeme neće biti toliko civila, nego oni koji moraju ostati, koji nemaju mogućnosti otići. Da li je moguć udar na Knin da ne pokažemo logor koga Unkro tamo Mi možemo jako precizno ovog trenutka djelovati po Kninu, planski, bez da ciljamo u vojarnu u kojoj se nalazi smješteno Unkro. Gospodine predsjedniče, imamo sve snimke i to što se zna gdje je to je u južnoj vojarni, a sve njegove su snage sjeverno. Prema tome vrlo precizno može se gađati, a da se nikako ne dođe po djelovanje u kampu Unkora. On je odvojen malo južnije od Knina. To se precizno zna točno. Jer ovog trenutka nijedno oružje naše ne djeluje bez navođenja. Znači, neposredno se navodi. To znači ipak malo zahtjeva ovako prema tome da nam nije glavna zadaća spajanje prema Bihaću, nego razbijanje. To zahtjeva ipak malo pomjeranje dosadašnjih planova. Koliko vam treba i za dovršenje plana i za eventualno pregrupiranje snaga, da će to zahtijevati pregrupiranje snaga? 2 dana, ne više. General Crnača? Ja isto smatram da bi nam bilo potrebno 2 do 3 dana da bi izvršili pregrupiranje snaga, jer ovo je novi moment. General Gotovina planira 7. i 4. novaj koja prava treba dovesti dole snage od nekog druge. I druga stvar, ne znamo, ja do sada nisam znao 5. korpus gdje će djelovati. Ako će djelovati prema generalu Gotovini, onda automatski mijenja situaciju i prema meni i prema Novcu. Znači 5. korpus u onom planiranju našem bilo da bi on djelovao prema Slunju i prema generalu, odnosno prema stožernom brigadiru Norcu. Sada bi se 5. korpus najvjerojatnije treba i sa njima dogovori da djeluje prema Kulen Vakufu, odnosno da djeluje dole. Ima Dodaković 5. korpus? Ima 15.000. Ima, ali on ima 10, a nema čim naoružati. Nema čim naoružati, to je problem, gospodine. Ali 15.000 može makar aktivirati djelovanje i prema zapadu i prema jugu. Najbolje bi bilo da ide prema jugu. Ne, njegov je Kulen Vakuf. Nek ide sa bosanske strane granice. To ne znači ako ide na Kulen Vakuf sa brigadom Zvijezda sa nekakvom stavcijom ne može tamo. On će vezati te snage. Tako, to bi trebalo govoriti, ali snaga koja bi došla, to je bilo planirana 7. treba će im 2-3 dana upoznavanje prostora, terena i to. Ja bar tako razmišljam. Nisi dobro slušao. Tamo neće doći 7. doći će s druge strane 7. To je ista stvar. Mi ne mijenjamo ništa s druge strane. Dolazi i ništa se ne mijenja. Nikakve snage nema. Ovo je najlakši manevar i najbrža. A i cilj je isti. Cilj je bitan da nama cilj. Nisu se razumijeli. Dolazi na isto mjesto samo s druge strane. A s druge strane puno bliže. Nemamo više. Nemamo ovo. I razbijene strane. Imamo ovako. Ima ovo. Ima Sojan ovako. Ali će se morati generala Markovića. Šta je Markoviću zadaća? Ko zauzima Ljubovo? Norac. Sukladno zadaćama i ratnom planu mi smo apsolutno sve poduzeli, znači apsolutno smo izvršili sva pregrupiranja snaga i doveli očekujuće rejone, grupirali tehniku. Mi smo za dan i demobilizirali postrojbe, uspostavili i zemove svake brigade i doveli postrojbe i demobilizirali postrojbe i doveli ih u očekujuće rejone. Jedino još nije pregrupirana još prva brigada koja bi trebala doći tijekom dana ili sutra. Znači, na meni što se tiče ovog dijela maksimalno potreba 1 do 2 dana. Znači da sam apsolutno spreman za izvršenje u cijelosti operacije u jednom dijelu spajanja i sa Pjetegorstvom i 2 pomoćna pravca na pravcu
Čanak, Trnavac, ispred Koreničko Vrelo, ispred Korenice i drugi pomoćni pravac mi je Ljubovo gdje bi zrakoplovnu luku stavio pod kontrolu. Znači ja bi to mogao, znači maksimalno još jedan dan bi mi bio potreban da to, mada su mi sve postrojbe spremne. Znači bi trebao pomoćnim snagama ići prema Bihaću, a glavnim snagama Imam ja, glavni pravac... južno prema Kninu, jel, prema Korenici. Glavni pravac mi napada sukladno ratnom planu, gospodine predsjedniče, Glibodol, Lička Jesenica, Saborsko, Drežingrad, a pomoćni pravac mi je južno od Plitvičkih jezera. Vojna njegove brigade djeluje Smarkač na ovom pravcu. Vojna njegove brigade djeluje Smarkač. Ali, generalno, to je bilo u skladu takav, plan, mislim da tu treba male korekcije. To je bilo u skladu sa tim planom da nam je važno, znači, prodor do Bihaća i samo presjecanje neprijatelja. Ali sada, znači, da nam nije glavno, to je pomoćni pravac, pomoćna zadaća sada prodor prema Bihaću. Glavno nam je sada, znači, udar po protivniku i ovladavanje područjem. Jedino jedan prijedlog, gospodine predsjedniče, ako dopustite, onda bi mogao ići prema Lapcu. Znači ovaj dio snaga koji se pregrupira prvu brigadu, uvesti sa pravca Ljubova i uvesti doli, odnosno preko Debelog Brda i prema Lapcu. Tako da zatvorimo taj pravac, a snage ovog, odnosno petog korpusa armije BiH, da se onda bi se zajedno spojili sa snagama izbornog područja i osjećali taj dio. S tim da onda moram blokirati Korenicu. To mi se čini, znači šta? U tom slučaju, ako ovo bude izvedeno u roku, ne znam, od 48 sati, neće imati vremena da se ovo izvuku van. Da, onda ga zatvaramo. Ima, gospodine predsjedniče, vi smo razradili varijanta, ide onda drugo, sve planove. On ide malo južnije od Bihaća, tako da ostane ovaj put. A ako Ante lupi ovdje, onda imaju vremena se izvuku. Idemo u veću dubinu, sve to.